Zagrebački socijaldemokrati na čelu sa šefom tog gradskog ogranka Davorom Bernardićem danas nisu dugo spavali, a kiša i pljusak na Trešnjačkom placu im nije smetala, vlasi malo pospikaju sa građanima, potencijalnim biračima, te podijele prigodnu blagdansku božićnu pšenicu. Planirali smo... Biće bolje, ne? Baš je sad krenulo, pa kaj je tako? No, novinare je najviše zanimala očekivano gradska politika, među ostalim i ono što tišti Zagrepčane, to je među ostalim i problem odvoza otpada, odnosno smeća, a da bi on bio uspješan, treba imati zadovoljne i poprilično normalno, odnosno korektno plaćene radnike čistoće, koji su, podsjetimo, neki dan prosvjedovali. A što im je gradonačelnik Tomašević poručio? Podsjetimo, vjerovali ne. Rekao je da on nije kao Bandić, da on nije mikromenadžer pa će se to sastajati sa sindikalcima holdinga. Dakle, Tomašević, čovjek koji se valjao po cesti, koji je izgradio karijeru na prosjedima, poručuje sindikatima holdinga da se to on neće s njima direktno sastajati, jer eto on nije mikromenadžer. Bernardić je šokiran ovom izjavom. Meni je žao što je to retorika gradonačelnika, jer nije dobro... Nije dobro se podcjenjivački odnositi prema radnicama i radnicima Zagrebačke Čistoće, pa ni prema bilo kome. I mislim da je u životu najvažnije kada je čovjek konzistentan. Ja mislim da to nije dobar pristup. Dakle, gradonačelnik je i njegov je posao da rješava gradske probleme. Radnici Čistoće su jedan od stupova funkcioniranja grada. Socijaldemokrati smatraju da će Tomaševićev neki dan usvojen najveći ikad proračun za grad Zagreb za iduću godinu od čak 16,5 milijardi kuna biti itekako problematičan pri realizaciji. Planira se, ne znam, uzeti velik dio sredstava, riječ je o milijardi kuna iz Fonda solidarnosti, što ako gledate realno do ljeta sljedeće godine, dakle do 1.7., ne da to nije realno, to je nemoguće. Dakle, to je potpuno nemoguće. I o tom se radi. I kad se grad bazira na velikom broju evropskih sredstava, za koji nisu pripremljeni projekti, za koje nije osigurana projektna dokumentacija, kako se onda misli realizirati takav proračun? Oko najavljenog poskupljenja vode od iduće godine, Bernardić ima rezerve. Nema niti jednog razloga da voda u gradu Zagrebu poskupi. Dakle, to nije zemni plin, nije nafta, koja zbog posljedice rata Ukrajine i Rusije se digla cijena na svjetskim tržištima. Dakle, voda se crpi iz naših vodocrpilišta. Dakle, troškovi eksploatacije vode nisu poskupili. Priča se o tome da voda mora poskupiti zbog ulaganja u vodoopskrbnu mrežu. Slažem se da je vrijeme za ulaganje u vodoopskrbnu mrežu, no dao sam jasan prijedlog da se prvo napravi analiza svih kućanstava koja su ilegalno priključena na sustav vodoopskrbe i tu će se vidjeti koliki su stvarni gubici u sustavu. A kad se iz tih prihoda koji budu stigli na račun Zagrebačke vodoopskrbe i odvodnje dodatno osigura prihod, onda će biti puno više novca za investicije. Sporno je i eventualno poskupljenje javnog prijevoza, o čemu se špekulira. Dakle, najjednostavnije je sve, kaže Bernardić, odmah svaliti na teret građana. Ja sam predložio, kad je počela ova velika energetska i prometna kriza u Europi, po uzoru na Njemačku, da grad Zagreb uvede jednostavno jeftinije cijene mjesečnih pokaza za đake i za studente. Za đake bi taj pokaz iznosio 50 kuna i tad niko ne bi kalkulirao da li će kupiti pokaz ili neće kupiti pokaz i vjerujem, ono što bi se dogodilo, dodatno bi ljudi koji imaju mala primanja uzeli pokaz, dio bi prihoda bi se zetovih povećao, ne bi osjećali toliko nesigurnost